Cracker. Cracker. Crack. Cracker. Crack. Cracker. Ovako je oduvijek bilo. Kada žabe počnu kreketati, znači da će pasti kiša. A znate li zašto? Epa, ispričat ću vam. Uskoro će pasti kiša. Nekada davno, puno prije nego što su na zemlji postojali ljudi, desilo se nešto nevjerojatno. Anslajm, bog neba, igrao je šah sa gospođom Sušom. Igraj. Tako. U redu. Šah. Za mene. Ne mogu vjerovati da si opet pobjedila. Dobro, izaberi zvijezdu. Koju želiš? Ovu. Znaš, više ne želim igrati za zvijezde. Dosta mi je. Molim te, gospođo Suša, samo još jednu partiju, što god želiš. Pa dobro, ako baš želiš. Igrajmo za slapove. Dobro, igrat ćemo u slapove. Ali zašto ti trebaju slapovi? Dragi moj Anslem, ti si veliki bog neba. Sigurno znaš da su slapovi glavni izvor života na cijeloj zemlji. I zato ih moram imati. Kako želiš, gospođo Suša, ali kome oni nanose zlo? Meni, oni štete meni. Tako izgleda. A kome šteti život, gospođo Suša? Meni! Sjećaš se, još uvijek dragi Anslem, što sam ti rekla prije 2 milijuna godina? Samo malo. Ne sjećam se. Preklinjala sam te da zemlji ne daš ni kap vode. O, da, sjećam se da je bilo nešto takvo. Postavi figure na ploču. Ali ti me nisi poslušao, stari bože neba. I što se desilo? Ne sjećam se. Počele su rasti sve vrste cvijeća. O, da, cvijeće. I ribe, i ptice, a onda su došle i životinje. Da, životinje. Ako se ovako nastavi, zemlja će uskoro biti zaražena ljudima. Da, ljudi, čarobna ideja. A uskoro će vode biti posvuda. I prije nego što trepnem, uništit će me. Nema razloga zbog kojeg bi te uništila. Da vidimo sada za što ćemo igrati. Za slapove. Dobro, za slapove. Igrat ćemo za slapove. Ti si na potezu. The music of the waterfall. Neće pomoći ako kukamo. Slijedi tebe, životinje. Kraka, trebalo bi biti prekrsta rijeka odmah sa druge strane ove planine, kraka. Danas nemam sreće u ovoj igri. Slušaj me, Sušo, molim te, odigremo još jednu partiju. Molim te, za što god želiš. Igremo za sve rijeke i potoke na zemlji. Pristaješ? Dobro, rijeke. I potoke. Da, i potoke. Rako, pjevajmo. Rijeke još uvijek jedva teku. Kroz
a su ispucali zemlju. Tražimo je kao rijetko blago. E, poput blaga uzimamo vodu u naše ruke. Šah! Reći nam, draga ribo, zar nije ovdje nekad bila rijeka? Bila sam sigurna da je. Upravo si bila rijeka, ali samo je nestala. Sve što je ostalo je ova barica i par kamenova. Molim vas, drage životinje, kao što vidite, upravo sam dobila ovu malu ribicu. Ona je još tako mala. Molim vas, drage životinje, nemojte piti iz ove barice jer ću ostati bez vode. Za svaku od vas to neće biti ni gutljaj, a nama je to pitanje života i smrti. Hvala ti, dragi slone, spasio si nas. Reći ću vam nešto. Ova rijeka utječe u ogromno, prekrasno jezero. Molim te, draga gospođo Sušo, samo još jednu partiju. Još jednu partiju. Zadnju. Kako želiš. Zadnju. Igrat ćemo za jezera na zemlji. Idemo. Mi to možemo. Pjevajmo, molim. Kako želiš. Zadnji. O, čini se da sam opet izgubio. Čudno. Jako čudno. Čini mi se kao da sam bio oduzet. Nije se moglo dogoditi. Imamo ozbiljan problem. Tisuću godina spavam na dnu ovog jezera, a sada je odjednom sva voda nestala. Sada smo, drage životinje, bez vode za život. Ništa ne možemo učiniti. Gotovi smo. Evo. Čuo sam da je na vrhu ovog kamenog stupa čarobno mjesto na nebu gdje živi bog neba, Anselm. E, kada razčalit ćemo se njemu. Kada su životinje stigle u podnožje stupa, žaba je morala odlučiti tko će se sa zmijom penjati u dvorac Anselma, a tko će ostati dolje. Dragi moji prijatelji, čekat ćete me ovdje. Sa mnom će ići medvjed, tigar i lisica. Čekajte me iz ovog kamena. Evo, sam ću bubnjati. Pažnje s tim barbenim pjetlovima. Doći te brzo. Otkrio sam žabu sa zemlje. Tamo i bubnja. Pokušava ući u dvorac. To se ne smije desiti. Ja sam samo žaba. Pa neka bude.
ali za borbu sa vama moram obući svoje borbene odjeću. E, čekajte. Kojak. Pažnja, kraljevski psi čuvari, dođite ovamo. Ako se moram tući, tući ću se. Ali čekajte da prvo obučem svoju borbenu odjeću i odmah dolazim. Ako se moram tući, tući ću se. A čekajte, da prvo obuče svoju borbenu odjeću i odmah dolazim. Brže! Ovuda! Cracker, Anslim. O, veliki Bože neba, što si učinio s našom vodom? O, Bože. Danas nisam imao sreće. Izgubio sam je igrajući šah. Ali samo malo, kako si dospjela ovamo? Popeo sam se s kamenim stup. A kako si prošla sve moje straže? Cracker, otresao sam mi se lakše nego što sam poližen komarca. Svačam. I što u stvari želiš? O, saslušaj me, veliki Bože neba. Ostavi se da zemlja suši bez kapi kiše. Da, da, da. Kao što sam ti rekao, sve sam izgubio igrajući šah sa gospođom sušom. Ali zar si izgubio srce? Mi moramo imati vodu. Pomrećemo bez nje. Pogledaj što se događa na zemlji. Anslim, zemlja je postala poput pustinja. Aj, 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 šaj, aj. Što sam sada učinio? Izgubio sam svu vodu igrajući šah. Igrajući šah. Prvo slapove, onda rijeke, onda jezera. I kišne oblake? Reci mi, visosti, jesi izgubio kišne oblake? Ne, nisam. Nismo igrali za kišne oblake. Kišni oblaci! Upravo mi je sinula fantastična ideja. I imam sve kišne oblake koje su mi potrebni da to uspije. Einslime ima puno kišnih oblaka. Tako mi je drago da sam ih se sjetio. I ti si, zar ne? Sad ćemo ih poslati da naprave veličanstven posao. Niti
niti rijeke na zemlji, niti jezera, a ni potočića. Ja sam kraljica! Što se događa? Kuda idete? Stanite! O, čekajte! Ne! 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 Vratite se! Ne! Čekajte! Ne! Molim vas, uzmite moju dugu da se vratite doma, prijatelji. Molim te, oprosti mi, mala žabo. Zanio sam se. A, ne brini se. A, to se svakome može desiti. Kolega, hvala ti za svu ovu kišu i da možda malo bolje biraš svoje partnere za šah, a? Bogom, draga žabo, a sljedeći put nećeš morati na tako dalek put. Svaki put kad zatrebaš vodu, samo me pozovi sa zemlje. Sada vam je jasno zašto ljudi govore, kada žabe krekeću, to znači kišu.